Dovoljno je pogledati kadrove koji slijede pa da se stekne dojam o atmosferi koja je vladala na 26. mandraču. Ja sam Rahela Brkljačić. Nakon završenog studija modnog dizajna upisala sam Akademiju primijenjenih umjetnosti u Rijeci u želji da nadopunim i unaprijedim svoj talent. Znači, ovdje sam izložila cvijeće, jabuke, mrtve prirode. 160 slikara, većinom iz Hrvatske, zaposjelo je svaki kutak slikovitog Voloskog. Treću godinu za redom održava se natječaj i za najbolju fotografiju. Na mandraču možete susresti mnoga poznata lica. Zovem se Ana Paris, studentica sam Akademije primijenjenih umjetnosti u Rijeci, zadnja diplomska godina. Na mandraču sam sada prvi puta zapravo. Prije sam sudjelovala jedno što je bilo u Voloskomu na Opartu i na drugim likovnim događanjima, recimo u Kastvu, kad je bilo Kastvsko kulturno leto. To bavim se, kako sam za diplomski počela raditi akvarel, pretačem to u akril, znači nalazona tehnika na velikom platnu, većih dimenzija. I sad se još držim ovih dimenzija, znači 80x100. I zapravo obožavam kolorit i to zapravo ističem na svojim radovima. Mnogi su zastali pred radovima Ede Mihovilić, pa i naša kamera u jutarnjim satima. Porazgovarali smo sa gospođom Edom, nije slutići da će ona biti pobjednica 26. mandrača. Pa u stvari studirala sam likovne umjetnosti na pedagoškoj davno, 72. Ja opet sam se vratila slikarstvu recimo 2005. I aktivni sam učesnik 6 godina. Dobila sam do sad i neka priznanja i nagrade. I evo, trudim se i uporna sam. Lungomare, barke, lučice. Naš kraj je prelijep, pa uglavnom ima tu nadahnuća. Stručni žiri podijelio je nagrade, ali najviše su profitirali posjetitelji mandrača uživajući u neponovljivom doživljaju.